Pandemija COVID-19 u potpunosti je pomrsila planove turističkim djelatnicima, hotelijerima, ugostiteljima, odnosno svima onima koji imaju poslove vezane za turističku djelatnost. U ovo vrijeme već bi zbrajali turističke rezultate, no danas veselimo se otvaranju svakog novog ugostiteljskog objekta, ali i hotela. Većina hotelijere pak svoje objekte najavila otvoriti krajem svibnja, odnosno početkom lipnja, što će naravno ovisiti i otvaranju granica. Prema anketi koju provodi turistička zajednica grada Opatija, trenutno stanje bookinga za 6., 7. i 8. mjesec je u prosjeku oko 30% u odnosu na isto razdoblje prošle godine, a goste koje očekujemo su gosti sa naših najjačih tradicionalnih tržišta, dakle iz Austrije, Njemačke, Hrvatske, Slovenije i Mađarske. To su gosti koji odlaze automobilom, Opatija je autodestinacija i u ovoj situaciji to je naša komparativna prednost. Turistički djelatnici u nemogućnosti provođenja brojnih aktivnosti na terenu preselili su ih na internet. Od samog početka ove krize, dakle od zatvaranja granica, od kad su se zaustavili turistički tokovi, mi intenzivno komuniciramo sa našim gostima i većinu aktivnosti prenijeli smo u virtualni svijet gdje na neki način možemo putovati bez da napustimo vlastiti dom. Mi smo najviše koristili vlastite ljudske resurse i putem različitih digitalnih platformi pokrenuli kampanje praktički bez troškova i sa ciljem da zadržimo interes naših gostiju za Opatiju i naravno da ih pozovemo da posjete u Opatiju onda kada to bude bilo moguće. It is time to stay home and to stay healthy and strong. But you can always dream. Dream about the beautiful Lungomare. About the colorful parks. About spending time in nature. About windsurfing, or just lying on the beach. About excellent food and great wine. Summer will certainly come, and we will be here for you, doing our best to make sure you enjoy a perfect vacation. Now is not the time to travel, but there is no better time to dream. So stay safe. And dream. And see you soon in Opatija. Pokrenuli smo kampanju Dream Today, Travel Tomorrow i ona je izrađena u tri faze. U prvoj fazi smo omogućili našim gostima da virtualno prošetaju Opatijom, dopoznaju naše znamenitosti i našu povijest, a naglasak smo stavili upravo na one naše komparativne prednosti, a to su lječilišna tradicija, bogata outdoor ponuda i iskoristili smo mogućnost da ih upoznamo sa našim lokalnim autohtonim proizvođačima. U drugoj fazi izradili smo jednu video razglednicu Dream Today, Opatija Tomorrow, koju je u vrlo kratkom roku pogledalo više od 50.000 što domaćih što stranih korisnika i to na različitim društvenim odnosno digitalnim platformama, a isti smo i prilagodili gostima sa njemačkog i slovenskog govornog područja. Približava se termin održavanja dobro prihvaćene i nagrađene manifestacije Retro Opatija. Postoji li mogućnost da se ona ove godine održi prema planu? Puno aktivnosti prelazi u taj virtualni svijet, tako da Retropatiju, reći ćemo, nećemo odgoditi, ali ćemo ju upravo prilagoditi novonastaloj situaciji, naravno i kroz društvene mreže, imamo puno spotova, komunicirat ćemo s našim posjetiteljima, sa našim dragim gostima, a koliko to budu prilike dozvoljavale, evo planiramo da određeni koncert napravimo ili kroz jedan autobus ili s brodom koji će putovati po Opatijskoj rivijeri. Volosko poznato je po omiljenoj plaži Črnikovici. Jedan dio je šljunčan, a s druge strane nalazi se betonirani dio s kojeg se pruža ulaz u more s pješčanim dnom. S obzirom na to da je more u tom dijelu plaže plitko, idealno je za ljubitelje picigina ili odbojke u moru. Na dolazeću kupališnu sezonu dočekat će u novom ruhu. Aplicirali smo na sredstva Ministarstva turizma, dobili smo 400.000 kuna. Ostatak do 1.300.000 osigurali smo u proračunu i započeli smo na vrijeme radove kako bi do početka glavne turističke sezone sve bilo gotovo. Izvođač radova je Vodogradnja Rijeka, a površina obuhvata radova zahvaća 1.612 četvornih metara.
Značajno će se povećati plažni prostor, unaprijediti kvaliteta postojećih sadržaja i povećati atraktivnost lokacije, baš kao i turistička ponuda Črnikovice. A sve uz očuvanje prirodnog žala u uvali, pa se tako postojeća šljunčana plaža neće dirati. Dobit ćemo jedno lijepo kupalište, nove kupališne površine, uredili smo sunčališta, sanitarne čvorove i stvarno evo Opatija dobiva jedno primjereno, lijepo, uređeno, moderno kupalište i ono što je najvažnije za moje sugrađane, rekli smo da je ono za stanovnike grada Opatije i sve naše posjetitelje, bez naplate, nema koncesije. Projekt je zamišljen i napravljen sa zadanom temom plaža kulture. Posebnost je projekta da će na krovu tih objekata biti uređeno sunčalište na kojem se planira osigurati prostor za 90 kupača. Iznad tih objekata bit će postavljena krovna konstrukcija s funkcijom sunčališta i sigurnosnim ogradama. Plato i staze bit će ambijentalno osvijetljeni i opremljeni urbanom opremom, koševima i klupama. Postojeći sanitarni čvor posljednji je put uređen 2013. godine, no planira se rekonstruirati zbog estetskih razloga i boljeg uklapanja u cjelinu. Zadržat će se sve postojeće zelene površine koje će biti osvježene i prikladno uređene. Okućnice vila u Opatiji na atraktivnim lokacijama u samo more na prodaju su, ali ne radi gradnje. Vlasnici stanova nisu ujedno i vlasnici okućnica, te se njima koriste bez naknade. No ipak i to se mijenja, te se traži da se ta zemljišta od grada otkupe, sve u cilju sređivanja zemljišnih knjiga. Na taj način od prodaje grad Opatija zaradio je 22 milijuna kuna. Ako uzmemo u obzir da je vrijednost nekretnina na području Opatije od 200 do 500 eura po četvrnom metru, dolazimo do podatka da je u vlasništvu grada vraćena vrijednost imovine otprilike od 903 tisuće do 2 milijuna i 257 tisuća eura, rekao je opatijski gradonačelnik. Zadnja prodaja koja je uspješno završena je upravo ova iza mene, okućnica koja je bila zapuštena, neuređena. Vlasnici koji danas koriste te stanove su se zajedno dogovorili i otkupili gradsku okućnicu, što je vrijedno. S prodajom zemljišta ne slažu se gradski vijećnici, te je s dnevnog reda 32. sjednice gradskog vijeća skinuta točka o raspisivanju natječaja za prodaju okućnice vile Marko u Voloskom. Riječ je o gradskom vlasništvu od 1180 četvornih metara na adresi Andrije Štangera 63. Pješački pristup okućnici moguće samo s južne strane sa šetališta Lungomare, međutim pristup je ograničen samo za stanare, obzirom na željezna vrata koja se zaključuju. Tržišna je vrijednost nekretnine prema stručnoj procjeni 3 milijuna 280 tisuća kuna. Interes je grad Opatija da svoju imovinu metne u funkciju razvoja u korist svih građana grad Opatije. I sad se ja pitam, gdje je tu problem? To je težak posao, štititi imovinu grada i ja sam uvjeren i siguran sam ili bar pozivam sve gradske vijećnike da podrže tu inicijativu koja je već 10 godina na snazi. Svi natječaji za prodaju okućnica vila trebali bi ostati otvoreni 3 mjeseca kako bi se vlasnici stigli pripremiti za otkup. Kuća i okućnica čine jedinstvenu cjelinu i bilo bi logično da vlasnici nekretnina otkupe i okućnice u koje i onako nitko ne ulazi. Činjenica je i da su mnogi stanari svojedobno kupili nekretnine, stanove u vilama po izuzetno povoljnim cijenama prema zakonu o prodaji stanova sa stanarskim pravom, a okućnice su ostale u vlasništvu grada, te godinama nisu uređivane i bile su neprimjereno zapuštene. Održavanje okućnica grada, time i građana Opatije, porezne obveznike nepotrebno dodatno opterećuje, a grad Opatija već održava 145 tisuća četvornih metara zelenih parkovnih površina, rekao je gradonačelnik. U vremenu kada su zaštitne maskice vrlo tražene i potrebne u svakodnevnim aktivnostima, grad Opatija primio je donaciju od prijatelja iz Kine. Nemam riječi kako bi se zahvalio našoj počasnoj sugrađanki, a to je Liu Pilato Yiling, koja se upravo u vrijeme pandemije zatekla u Kini. Bili smo u svakodnevnom kontaktu i odmah je prionula skupljanje pomoći zaštitnih maski u Kini od prijateljskih gradova.
66 tisuća maski donirali su gradovi Dongtai i Changzhou, a s obzirom na obustavu zračnog prometa teško je bilo dostaviti donaciju, a cjelokupni trošak dostave preuzeli su kineski partneri. Gradonačelnik je zahvalio svima koji su sudjelovali u realizaciji ove donacije. Maske su podijeljene stožerima civilne zaštite, domu zdravlja, policiji, vatrogascima, Crvenom križu, a 30 tisuća maskica podijeljeno je građanima. Solidarna donacija upućena i općinama Lovran, Matulji i Mošenička Draga.